Obzirom da je ovo već je posvećeno odnosu poslanika prema invalidnim osobama, odnosno ljudima, između ostalog i ljudima koji su na neki način dali značaj u radu sa osobama s posebnim potrebama, evo ja ću kažem nekoliko riječi i reći s aspekta batona. Mi u Zenici imamo negdje oko 1600 ratnih vojnih invalida i ja sam kroz različite projekte sjedeći odbojke, Saveza slijepih, amputiraca i tako dalje, vidio da su to sve uske društvene kategorije i onda je se pojavila zaista realna potreba da u Zenici nastane jedno veliko udruženje koje će okupiti i ponuditi različite društvene sadržaje ovoj kategoriji, a sve sa zadatkom i sa ciljem da zaborave hendikep u kojem se nalaze. Bilo da su to kulturni, sportski, afirmativni, edukativni i tako dalje projekti, svi sa kažem sa ciljem da ti ljudi kroz te sadržaje zaborave da ih boli ruka, noga, glava i tako dalje i tako dalje. Ono što je još interesantno, da taj projekat ima vjerski osnov. Naravno da razmišljajući šta da radimo i na koji način da poduzmemo najbolji način mjere i radnje, osnova je bio vjerski segment. Ja se sjećam da sam ja, poznavajući od prije hadis kod svih Božih poslanika, sasvim u kojem kaže Allah dželešanuhu, mislim da hadis prenosi Muslim, u kojem kaže da će Allah dželešanuhu na sudnji dan dovesti čovjeka koji će i pitat će ga, sine Ademov, bio sam bolestan, šta si uradio, nisi me došao posjetiti. Čovjek će reći, o gospodaru svjetova, zar ti možeš biti bolestan? On će reći da si došao obići bolesnika ili posjetiti bolesnika, posjetio bi mene. Na neki način, razmišljajući o ovom hadisu, potakao sam se da jednostavno svi mi ratni vojni invalidi kao teški ranjenici u vremenski prilika, posljedica ranjavanja, svi smo mi na neki način bolesni i samim tim po logici slijeda, znači mi smo onda, hvala Bogu, i u prisustvu gospodara svjetova, a ovakve ljude ovom kategorijom društvenom okupita jedno mjesto, znači li to biti u društvu dženetlija, a hadisi poslanika jasno govore da su ljudi koji su ostali bez ruku, bez nogu u dženetlije, koji su još uvijek na dunjalku, još malo na dunjalku, a već njihovo mjesto u dženetu i čeka. Projekat Baton je trebao da okupi ovi ratni vojni invalide, ljude s posebnim potrebama i da uz takvo jedno društvo, različitim sadržajima, ugodimo sebi život, olakšamo sebi život, budemo jedni uz druge, budemo prava braća i da takvi ako boda u džematu, ako boda uđemo u džennet. Mi zaista osjetimo dragog Allaha. Mi smo njega osjetili u ratu kada mi je pomagao u nemogućim situacijama. Mi osjećamo dragog Allaha kada je uz nas. Mi osjećamo i vidjeli smo gospodara svjetova, njegove sifate smo vidjeli kad su naše rane u ratu bez lijekova zacijelile. Mi smo vidjeli i osjetili smo dragog Allaha kada nam je pomogao da ostavimo svoje porodice. Mi smo osjetili dragog Allaha kada smo riješili svoje stambeno pitanje, kad smo riješili svoje egzistencijalno pitanje, kad su nam se rodila živa i zdrava djeca, mi smo osjetili gospodara svjetova kada nam je Allah omogućio na faku, mi smo osjetili svoga gospodara na svakom trenutku, u svakom vremenu, zaista smo osjetili prisustvo našeg gospodara. Dragi Allah je uz nas, mi to zaista iskreno osjećamo, ali ima jedna stvar koja je interesantna, kao da se osjeća da nas je Allah dželešanuhu već privilegovao i da će nas uvesti u džennet, jer su šejtanske vesvese jake u kontekstu da nas pokoleba. On ide za nama, on nam stalno priča nam da su te taše tekovine koje su bile, da su bezvrijedne, da država i društvo nisu to prepoznali, tako dalje, ali onaj koji je pravi vjernik, on se zaista raduje se svome gospodaru. Mi ratni vojni invalidi, ako Bog da, treba da se strpimo. Kad pogledamo te hadise u kojima se govori da će Allah dželešanuhu ratnim vojnim invalidima uraditi, da će gazijama, tamo se spominje u jednom hadisu, 8 stvari uraditi, među ostalog oslobod kaburskih pitanja i azaba i sve, zaista smo mi privilegovani. I zaista trebamo da ostanemo pozitivni, da u sredinama, u mahalama u kojim živimo, mi trebamo da zračimo pozitivnom energijom i da jednostavno budemo ponosni i da kad se jednog dana sretnemo s našim gospodarom, da to bude jedan sretan, istinski završetak.